Mislim da smo svi svjesni da je kriza koja se trenutno odvija sa inflacijom ono na što čitava država treba posvetiti svoju pažnju i uložiti svu energiju kako bi se njene posljedice ublažile. Vlada je jučer pustila kao probni balon određene prijedloge tih mjera i s jedne strane mi je drago da one idu upravo u onom smjeru kojeg smo mi kao SDP inicirali. Međutim, ono što je jučer objavljeno naprosto nije dovoljno. Tamo nema mjera koje bi se odnosile na umirovljenike, tamo nema ni govora o tome da bi se promijenio način obračuna PDV-a na trošarine kod energenata. I ono što je ključno, nismo čuli niti A o tome kako ćemo govoriti o drugom inflatornom napadu koji nam dolazi u ovoj godini, a to je onaj koji je vezan uz uvođenje eura. Dakle, druge zemlje kad su uvodile euro imale su samo inflaciju koja dolazi zbog toga, mi imamo dvije. Imamo inflaciju koja je posljedica i COVID pandemije i sadašnje krize, sigurnosne krize koja se događa, ali i onu koja će proizaći iz uvođenja eura. Stoga su potrebne mjere odmah i sada. Vlada već sada kasni, svaki dan je u ovom trenutku bitan i zato očekujemo da će se ovaj tjedan napokon objaviti nešto konkretno što bi u najkraćem mogućem roku moglo biti usvojeno kroz Hrvatski sabor.